Pa službeno izvješće nadležnog ministarstva još nismo vidjeli. Očekujem da će ono uskoro biti predstavljeno i javnosti i nama i nakon toga ćemo zauzeti svoj stav i donijeti odluku. I ako može pitanje vezano za Milanovića, jučer je on rekao da on zna da su vojnici iz NATO saveza već u Ukrajini, koliko je to opasno i znate li kojim to podacima on raspolaže, odnosno je svoj vjerovost? Pa dobro, nažalost, trenutni aktualni predsjednik Republike Hrvatske je puno toga rekao na tu temu, a u biti malo toga istinitog ili skoro ništa. Kolega Đakić je načeo neke stvari. Prvu izjavu smo imali da Hrvatska šalje vojnike u Ukrajinu. Kada su mediji razotkrili da to nije istina, onda se išlo sa spinom da ukoliko odobrimo ovu akciju vezanu za podršku NATO-a u Wiesbadenu u Njemačkoj, da time postajemo strana u ratu. Pa tom analogijom, evo, jedna ekskluziva da je od danas Republika Crna Gora u ratu sa Rusijom. Dakle, ako nismo znali, Crna Gora je donijela odluku da šalje svoje vojnike u tu misiju. Tako da, očito da se događaju neki novi momenti i da nadamo se da će se onda predsjednik sigurno vratiti iz Crne Gore koja je u ratu. I s treće strane, vaše pitanje, dakle, voljeli bi svi mi zajedno, jer to su preozbiljne stvari o kojima se govori, da vidimo koji su to vojnici iz koje misije na području Ukrajine i ono što smo komunicirali, odluka Ministarstva obrane koja je poslana predsjedniku Republike Hrvatske na potpis, izričito u članku 2 odluke navodi dvije ključne i bitne stvari. Jedna stvar, da mi, dakle, nacionalno se ograđujemo i govorimo da naši vojnici u toj misiji mogu biti samo na teritoriju saveznica, i druga dodatna ograda, da nikako, nikada, ni pod kojim uvjetima ne mogu biti na području Republike Ukrajine. To su dvije istine, to su istine koje se nalaze u službenom dokumentu i koje su vidljive. Ovo sve drugo su grube manipulacije koje ne samo da nanose štetu ugledu Republike Hrvatske u NATO savezu, u međunarodnoj zajednici, nego sada vrlo upitno, ako pogledamo samo zadnja 24 sata, dakle, predsjednik Milanović u Crnoj Gori podržava četničkoga vojvodu, podržava da nisu trebali biti persona non grata, podržava politiku Srbije prema Crnoj Gori i slika se pored podmornice koja je sukladno sukcesiji vojne imovine trebala pripasti, odnosno pripala je Republici Hrvatskoj kao njena imovina, s obzirom da posljednja luka Lora u Splitu pokazuje da je to bila matična luka i da je bilo vlasništvo luke Splita. Prema tome, ovo sada u zadnja 24 sata puno više mijenja sliku u još nekom gorem obliku nego kojega smo svi mi mislili prije par dana da je moguće da će se dogoditi. Mislite li da je Zoran Milanović onda gori od Aleksandra Vučića, koji ipak stiže u Ljubovik, a s obzirom na njegove stavove oko ukrajinskog rata, oko činjenice da ta zemlja nikada nije išla na sankcije, on je u Dubrovniku, Milanović nije? Pa gledajte, ja ne bih kao dijelovi oporbe koji koriste pa uspoređuju i predsjednika Andreja Plenkovića sa Vučićem, ili još gore, neki su uspoređivali HDZ sa nacistima, a Plenkovića sa Hitlerom. To jako dobro znamo koji zastupnici. Prije svega, ovo što sam izrekao je ono što smo do sada vidjeli u medijima, što je predsjednik Milanović rekao u Crnoj Gori. Ono što će predsjednik Republike Srbije reći u Dubrovniku, Hrvatskoj tek trebamo vidjeti, i tek onda bi mogli nešto komentirati. Ali nikada, ni po čemu ne želim niti dužnosnike Republike Hrvatske, niti Republiku Hrvatsku uspoređivati sa Srbijom. Mi smo članica NATO saveza, mi smo članica Europske unije, mi smo članica Schengena, članica Eurozone, mi pripadamo zapadnoj demokraciji, pripadamo slobodnom zapadnom svijetu, za Srbiju znamo gdje je. Ima još pitanja? Hvala vam lijepa. Ugodan dan.